Dobro vam jutro. Opraštamo se od Helene Loen Marić i njenih kolegica, dvije Tea Maršanić i Tea Batinić. S njima su vježbale i naše dvije Sanje. Radili smo flow dance. Žao nam je što odlazite, Helena. Ne, isto. Nadam se da sljedeći puta ćemo imati neku novu ideju. Da, pače. Što ćemo već danas raditi? Danas ćemo nešto žestoko. Žestoko? Da. Za kraj tjedna? Tako je. Dobro. Jedan rok, malo ćemo poraditi na mišićima ruku, prsiju. I nogu za kraj. Tako. Hvala vam, izvolite. Hvala, danas nećemo puno objašnjavati, odmah ćemo u klečiću poziciju se postaviti, krenut ćemo sa čučnjem i možemo odmah krenuti sa glazbom. I gore, dole. Danas je dan da uživate u glazbi. Klekut ćemo sa strane, idemo s klek. I protegnem. Sklek. Pazite da vam je tijelo ravno. I krug. Pogled u plod. Još jednom sklek. Protegni. I još. Krug. Oslonit ću se na lakat. Dižem nogu. Gore. I titram. Može smiješak na lica. I još. A onda ću se prebaciti na drugu stranu. I radit sve iz početka. Pripremi za sklek. I protegni. I još. Oslonit ću se na lakat, noge da gore. Ramena dole, izvuci tijelo ravno. I titraj. I još, gore polagano. A onda upusti, reći ćemo se na trbu. Noge su u širini bokova, ruke naprijed. Idemo lagano ruke na jednu stranu i na drugu. Tijelo je ravno, samo ruke rade. Pogled je u pod. I još. Noge su cijelo vrijeme na podu. A onda se lagano dižem gore ravnih leđa. Idemo u klečiću poziciju. Korak koji već znamo. I gore. Sad ćemo se malo igrati s rukama gore. Nemojte sjesti skroz na pete. Strana. Još malo. Strana. Sjest ćemo sa strane. Idemo ponovo sve iz početka. I sklek. Opa. Pustiti dole, udah gore. Izdah.